Dakle, tu uopće nema nikakvih velike, velike filozofije. Dakle, to vam je domino efekt. Kad vam raste cijena energenata, dakle, na tržištu raste cijena nafte, cijena struje i cijena plina, kod domino efekt to ide u sve druge stvari i iza toga zapravo to više ne možete iskontrolirati, sve vam je izašlo iz ruke van. To kao da se igrate sa onim, dakle, lopticama, jedan put imate previše loptica u rukama. Dakle, ono što treba vlada napraviti, trebala već je, a to je smanjiti PDV na plin i na električnu energiju, osigurati već vaučere za one koji su socijalno ugroženi, vidjeti i u dijelu kojim je to moguće i na taj način to spriječiti u startu. Ali kako niste spriječili u startu, nikad nije kasno, ali već, znate, već je 12.5. To je nešto što bi vlada i trebala predložiti, ili je to dovoljno po vama? To zasigurno neće biti dovoljno. Sad mi zapravo gori požar, a mi imamo lončić vode, odnosno vlada ima lončić vode i tim gasi taj požar. Ono što sad treba predložiti nekakve dugoročne mjere uopće na tržištu koji se dešavaju poremećaji koji su na tržištu, koji naravno su puno veći nego što to kojem dijelu to Hrvatska sudjeluje. Dakle, to je vezano i uz nalazište plina, to je vezano i uz veće ulaganje u obnovljive izvore energije, tu je vezano i uz neke druge stabilne izvore energije, tu je vezano i uz neku dugoročnu politiku. Vi sami vidite da teme nuklearne energije se nije uopće, niko se nije usudio niti reći na ovim našim prostorima do prije godinu dvije. Da sad odjedanput se je komisija donijela odluku da je nuklearna energija pod određenim uvjetima i elementima zelene energije. Kakav mi imamo stav tu? Kakav stav ima naša vlada tu? Dakle, mi uvijek rješavamo požar kad je požar već gori i kad je već sve što je trebalo izgoriti, mi onda s lončićem rješavamo. Dakle, to je između ostalog nešto što treba natjerati da se raspravlja sad i da se te odluke donose sad u ovom trenutku.